Danas nismo u Hollywoodu, ali imamo zvijezde. Pa kaže ovako, Blanka Vlašić, atletičarka Sport 2008. Ja. Idemo dalje. Legenda boksa evropskog i svjetskog, Mate Parlo, boksač, Sport 48. 2008. Sljedeća zvijezda, Korado Korlović, znanstvenik, znanost, 2008. Još jednog znanstvenika, Saulje Wood, Eduard, znanstvenik. Sljedeća zvijezda, Ivan, prezidiš Vesna. Svima nama dobro poznata Vesna Parun, književnica, kultura i umjetnost. 2008. Pa onda imamo Ivana Hrvić Mažunić. Je. Miroslav Ćiro Blažević, nogometni trener, Ekstra 2008. Idemo prema sljedećoj zvijezdi, jeli, koja je ovdje se nalazi. Imamo Zdenka Runjića, skladatelja, jel? Još jedna velika zvijezda, Đorđe Novković, skladatelj. 43. 2007. Oliver Mlakar. Tin Ujević. Pero Kvrgić. Ivano Balić, rukometaš. Legenda Bernard Bajdu Vukas. Legenda Hajduka. Rade Šerbeđija. Fabijan Šovagović. Nikola Tesla. Miroslav Radman. Krešimir Ćosić, Janika Kostelić, Miroslav Krleža, Dragutin Tarjanović, književnik, jel? Preko 100 godina je. Dašen Petrović, da, tada on je iz Slavonskog Broda, jel? Oliver Dragojević, Goran Ivanišević, Matija Ljubek. Bošković. Ivan Đikić, znanstvenik. Ivo Robić. Boris Dvornik. Ivan Supek. I Željko, znanstvenik. Znači, za sada imamo toliko zvijezda da vidimo ambijent ovdje, jel, koga možemo vidjeti na lijepi podoskok. I plažu, jel, u centru grada.